odcipljeni od Bosne, brez kruha i krova, bogati samo nadom uboga, ovi samostan sa crkvom iz temelja dana 23. srpnja 1846. pod okriljem uznesenja Gospina na nebo, Franjevci hercegovački podigoše. Započinje tako 178 godina duga povijest fratara na Brigu. Neodvojiv je Brig od hercegovačke franjevačke provincije koja nastaje tek dvije godine ranije, 1844. Taj dolazak fratara na Čeriga, zatim na Široki Brijeg, je bio jedan vrlo komplicirani proces. To je odvajanje od jedne zajednice u kojoj su stoljećima živjeli. Dakle, od 1463. kad je Bosna pala po Turke, pa 1482. kad je Hercegovina pala po Turke, hercegovački fratri, dakle rodom iz Hercegovine, živjeli su u Bosni, ona tri samostana što su ostali, jer u periodu od 100 godina stoji nešto, 25 samostana u Bosni su razrušeni, franjevački samostana, jer jedino su Franjevci ostali u Bosni, a ostalo su samo tri samostana, to je Kreševo, Fojnica i Kraljeva Sutjeska, i tu su boravili hercegovački frati i pastorizirali Hercegovinu. E sad znamo to više manje da su išli u civilu od vremena do vremena, dolazili svako 3 mjeseca, svako 6 mjeseci. Jednostavno, došlo je vrijeme kad Tursko carstvo je pomalo, nije bilo onako snažno, niti je moglo držati, obuzdavati sva stremljenja čvrstom rukom, pa i fratri su to stanje na neki način iskoristili i počeli su razmišljati da bi trebalo poći u Hercegovinu, odakle su rodom, i tomu puku u Hercegovini približiti Božju riječ i svete sakramente. Dakle, više godina, pa mogli bi se reći 10 ljeća, razmišljali su hercegovački fratri o tome, pa su se negdje tamo 30. godina 1832. godine sastali prvi put u Posušju i tu su načelno dogovorili da treba nešto učiniti za Hercegovinu, a to prvi korak koji bi se mogao učiniti, izgradnja jedne crkve i jednoga samostana u Hercegovini. Jer u to vrijeme u Hercegovini nije bilo ni jedne jedine crkve, ni jedno jedinoga samostana, bilo je nekoliko fratarskih kuća gdje su fratri boravili, ali bez ikakvi kršćanski, katolički insignija, bez križeva, bile su to obične kuće kao što su bile seoske kuće, i tu su fratri boravili i pastorizirali cijelu Hercegovinu. Nije to bilo tako gusto naseljeno, dakle, bilo je u Posušju, bilo je u Gorici, pa ovdje na Širokom Brijegu, pa u Veljacima, i tako ti nekoliko gradnićima, Mostarskom Gracu, nekoliko mjesta gdje su bile kuće. I konačno pala je odluka 1844. godine da pođu iz Kreševa, jer Kreševski samostan bio je zadužen za Hercegovinu, da pođu iz Kreševa na Čerigaj, da se tu smjeste i da tu pokušaju nešto učiniti za Hercegovinu, a taj korak, kao što sam rekao, je bilo izgradnja jedne crkve, jednoga samostana koji će biti središte pastoralnoga i redovničkog života u Hercegovini. Došli su na Čerigaj i tamo je bila ta župna kuća. Župa se zvala Blato, ona se prostirala od Vranića do Žovnice, dakle cijela ova kotlina bila je jedna župa i tu je bio župnik, ali ni on nije se mogao kretati uvijek kako je htio i više manje u civilu. Došli su oni iz Kreševa, kažu da je posljednji pozdrav bilo u Kreševu, da su fratri došli u crkvu Svete Kate, klekli, pomolili se i rekli: s Bogom drago Kreševo, nikad više ni mi k tebi, niti k nama. Dakle,
razdjelnica između dva svijeta, svijeta koji su do tada doživjeli i svijeta koji je tek bio pred njima i koji je trebalo oživjeti i zaživjeti ovdje u Hercegovini. Povijesne okolnosti i crkvene okolnosti bile se na neki način sklone hercegovačkim fratrima, jer upustiti se u jednu takvu avanturu bez igdje ičega, bez, kao što su napisali na oglasnoj ploči koja se nalazi i danas na samostanu, bez kruva i krova, nigdje ništa nisu imali, doći u Hercegovinu i početi, a kasnije će se ispostaviti jedno velebno djelo, bilo je svakako jedan rizični potez. Međutim, neke crkvene i povijesne okolnosti išli su i u prilog. Kad su došli na Čerigaj, trebalo je smjestiti negdje mlade fratre koji su tek stasali, tek počeli svoj redovnički franjevački život, pa je zato poslužio Mostarski gradac u kojem je bila isto tako jedna kuća i tu je smješten novicijat. Novicijat je početna godina u franjevačkom životu. Kad se obuče franjevački habit, naš obični puk u Hercegovini kaže fratarska šutnja. To je jedna godina gdje se malo strožije živi kad fratri gledaju kandidata koji želi postati frater. Kakav je, kakve ima predispozicije intelektualne, duhovne i ostale, a s druge strane sam kandidat proba da li on može taj život ostvariti, da li njegovi ideali mogu naći mjesto u jednom takvom načinu življenja. Dakle, fratri dolazeći na Čerigaj počeli su tražiti, trebalo je najprije dobiti dozvolu od našega reda, od kongregacije, jer Hercegovina je tada, cijela Bosna i Hercegovina bila je pod kongregacijom za proširenje vjere, dakle misionarski kraj. Doći, tražiti da se napravi samostan bez igdječka, bez materijalnih sredstava. Naravno da je mnogima se činilo da je to iluzija, trapnja, utopija, kako god hoćete. Međutim, oni su bili uporni. U to vrijeme apostolski administrator u Bosni i Hercegovini, dakle nije bio biskup, već upravitelj, to se zove crkvenim jezikom, apostolski administrator, fra Rafo Barišić, i on se baš nije osobito slagao s bosanskim fratrima radi nekih internih sukoba, ingerencija, što ima pravo biskup, što ima pravo provincijal, provincijalni definitori. Dakle, na tom polju nisu uvijek našli zajednički jezik i on je se priklonio hercegovačkim fratrima, ideji hercegovačkih fratara da naprave u Hercegovini, dakle još nije bio govor o Širokom Brijegu, da u Hercegovini naprave jedan samostan, jednu crkvu i to je u Rimu zagovarao kod našega reda i kod kongregacije. I za divno čudo dobio je dozvolu da mogu hercegovački fratri u Hercegovini napraviti samostan i crkvu. To je bio prvi korak. Nakon uspješnog prvog koraka, pred fratrima se našlo još nekoliko problema. Dakle, zahvaljujući i njemu i drugim fratrima koji su bili u Rimu, koji su tražili načina, stupili kontakt s onima koji su imali vlast i mogućnost utjecati na tu odluku našega reda i kongregacije da se dobije dozvola. I na koncu su dobili dozvolu da hercegovački fratri mogu napraviti samostan i crkvu u Hercegovini. E sad je pitanje bilo mjesta, lokacije. Gdje naći to mjesto? Ovo mjesto gdje se mi nalazimo zove se Široki Brijeg. To je bilo šikara. Ništa tu nije bilo. Tamo iza hrasta koji je svjedok svih ovih zbivanja, onaj tamo hrast koji se nalazi pored crkve, on je svjedok svih tih zbivanja. Dakle, bio je tada već hrast veliki. Tu je bilo groblje, zvalo se šematorije. I fratri su došli tu, pogledali, pa im se činilo da se to mjesto nalazi u središtu župe, buduće župe koja će biti. I odluče da će praviti crkvu i samostan na Širokom Brijegu. Međutim, postoje i drugi problem. Trebalo je dobiti dozvolu
od Carigrada, od Otomanskog carstva, uprave. I tu su imali sreću. Jer u Hercegovini je bio poglavar Ali Paša Rizvanbegović. I on je htio malo više samostalnosti za Hercegovinu, za se političke samostalnosti, da ne bude podložan Sarajevu i Bosni, pa je on bio sklon toj ideji da fratri u Hercegovini naprave sebi samostan i crkvu i na neki način se osamostale od Bosne, pa bi njegov politički utjecaj i položaj se i itekako poboljšao, pa je on zagovarao da hercegovački fratri dobiju ferman, tako se nazivao dozvola koju je dala visoka porta u Carigradu, da mogu napraviti to što su tražili. I dobiju, fratri su dobili dozvolu od Carigrada, s tim da u tom fermanu koji se nalazi u našem hodniku tu iza ureda, piše da je dozvoljeno fratrima iz Hercegovine da naprave samostan koliki hoće i kako hoće. Međutim, crkva ne smije biti dulja od 50 lakata, šira od 25 lakata. To je oko prilike 20 metara duga, jedno 10 metara široka, to je oko prilike. Ovisi koliko je dugčiji lakati, kako je se mjerilo. I 1863. godine, 1866. godine, oprostite, postavljen je kamen temeljac 23.7. za crkvu i samostan na Širokom Brijegu, posvećen uznesenju Blažene Djevice Marije. E tu ima sad jedna dogmatska kvaka, da kažem tako. Naime, fratri su posvetili svoj samostan i crkvu uznesenju Blažene Djevice Marije, a dogma istina vjere proglašena je 105 godina kasnije, 1950. godine, Papa Pio XII je proglasio dogmu o uznesenju Blažene Djevice Marije na nebo. Dakle, obični puk je vjerovao stalno da je Gospa uznesena na nebo, ali nije to bila istina vjere, kao što je dogma o bezgrešnom začeću proglašena 1854. godine, tako je i dogma o uznesenju Blažene Djevice Marije na nebo. Eto da vaši gledatelji znaju da je tada Papa raspisao svim biskupima na svijetu, jedan upit je postao kao referendum, da li u njihovim biskupijama obični puk vjeruje da je Gospa uznesena na nebo. Odgovor je bio 100% da nas svi vjeruju. I 50. je proglašeno, dakle mi smo rečeno crkvenim riječnikom, teološkim riječnikom, anticipirali za 105 godina tu dogmu o uznesenju Blažene Djevice Marije na nebo. I odavde, s ovoga Širokoga Brijega, iz te šikare, iz te pustinje, potekla je marijanska pobožnost u cijeloj Hercegovini. To je izvor, to je temelj. Zato mi kažemo da je to kolijevka naše provincije, naše zajednice. I dakle, 1848. fratri su selili u ovaj samostan, ovo krilo koje stoji ispred nas, gdje je sada župni ured, napravili su tu malu crkvicu i počelo je djelovanje u Hercegovini, fratara u Hercegovini. Naravno, samim njihovim dolaskom da su se mladići zainteresirali za fratarski život, puno je više zvanja bilo nego što je bilo u Bosni. U Bosnu je trebalo otići, pa naj tamo samostan, pa se u samostanu školati i tako dalje. Svijet koji je bio itekako siromašan, često puta nije mogao ni opremiti svoje dijete da bi imalo najosnovniju obuću i odjeću da bi u hladnoj Bosni mogao preživjeti. Međutim, kad su došli na Široki Brijeg, malo pomalo broj kandidata za franjevački život počeo se povećavati, tako da se brzo stvorila jedna zajednica i onda su otvorili, kasnije kad su napravili, otvorili sjemenište, dakle i malo i veliko, to jest ono sjemenište koje dolazi zapravo završetak srednje škole, u sjemeništu malom se završava, a posle počinju nakon novicijata, novicijat rekao sam da je najprije bio u Mostarskom Gracu, dolazi teološki studij, budući da u
Hercegovini toga nije bilo, oni su otvorili svoj teološki studij, tu su školovali svoje đake, kasnije će ići po cijeloj Evropi, ovisi o prilikama i ekonomskim, i socijalnim, i političkim, i društvenim, tako da su mnogi fratri do konca 19. stoljeća pozavršavali škole po velikim evropskim učilištima u Italiji, u Njemačkoj, na poseban način u Breslavu, koji se danas nalazi u Češkoj i Slovačkoj, tamo njihovim učilištima, tada je bio u sastavu Austro-Ugarske i tamo su išli. 1867. ovdje u našem samostanu otvorena je prva javna škola. Dakle, ne škola za one koji će biti fratri, već škola koji će biti, u kojoj će školovati druga zanimanja. I prema kronikama, prva godina upisano je 12 učenika i oni su bili ovdje gdje su ovi prvi prozori. Samostanu tu je škola državala i ostala je škola u samostanu na različitim lokacijama, različitim prostorijama. Do 1878. kad je Austrija osvojila Bosnu i Hercegovinu, okupirala, i tada je ta škola postala državna i premjestili su je dolje u naselje koje se zove Lištica i tu je da nastavila djelovati. Ali njezin početak je ovdje, na Širokom Brijegu. Dugo je u povijesti naroda u Hercegovini uz fratre išlo i obrazovanje. Tako se u samostan razvijela i škola. Dakle, gimnazija Fra Dominika, sad se zove Fra Dominika Mandića, tada je se zvala jednostavno gimnazija. Naša gimnazija najprije je bila u samostanskim prostorijama. Dakle, u samostanu je bila. A frat, dakle, taj veliki fratar o kojem ću morati govoriti, ako ćemo razumjeti, imalo Široki Brijeg, kasnije poglavlje o njemu, on je imao ideju i on je dao nacrt i ideju da se napravi velika gimnazija. I ona je 1918. naša gimnazija dobila pravo javnosti. Dakle, bila je ravnopravna kad je nastala država HSS, Hrvata, Srba i Slovenaca. Tada je naša gimnazija na Širokom Brijegu, ali još nije bilo zgrade gimnazije. Dobila je pravo javnosti, dakle oni koji su završili tu gimnaziju mogli su se upisati na bilo koje sveučilište u cijeloj Evropi. Takvi su propisi bili tada. Međutim, Fradidak je zamišljao gimnaziju, veliku zgradu, da to bude centar kulture i prosvjete za cijelu Hercegovinu. I taj njegov se, on je umro 1922. godine, ali 24. godine počela je se graditi gimnazija. I ona velebna kakva jest, ona je poslužila svoje svrhi. Svoj vrhunac se doživjela tamo negdje 38. godine. Fratarska gimnazija u koju su dolazili sa svih strana tadašnje države, oni đaci koji su bili intelektualno nadmoćniji, a iz bogatih obitelji koje je mogli plaćati, zato je 1928. napravljen ovaj konvikt, dakle, mjesto gdje su stanovali đaci koji nisu mogli ići pješice, pa tu stanovali, i to je bila ustanova kao jedna vrsta doma u modernom smislu riječi. Imali su svoje upravitelje, imali su voditelje, fratre koji su vodili, išli su tu u školu. Među ostalim, tu je školu završio pokojni biskup đakovački Ćiril Kos. I mnogi drugi su završili u našoj gimnaziji. I 38. je bila na vrhuncu svoje moći i intelektualne i administrativne. Gimnazija je posjedovala kabinete kemijski, fizikalni, glazbeni, dakle botanički, sve je to bilo, a znamo kako je završilo. Završilo je to da je sve spaljeno za vrijeme rata. Pa Franjevci, Široki Brijeg, to je školstvo na Širokom Brijegu, to je neodvojivo povezano, jer zapravo prve tragove školstva pratimo od povratka Franjevaca iz Krešnova. Ovdje su došli na Brijeg 19. svibnja 1844. i odmah su na Čarigaju, gdje su se smjestili, otvorili uzgojni zavod. Znači, dva novaka i nekoliko učenika. I čim je samostan bio u Seljevu, u onom najmanjem dijelu, oni su taj uzgojni zavod prebacili u samostan, a kad je završen kompletan samostan, uselili su jedno krilo.
I kad je to sve postalo pretjesno i neuvjetno, jer taj dio samostana je rađen u doba Turske. Znači, možete misliti koliko su to bili prozori i kolike prostorije. Oni proširuju jedan dio samostana 30-40 metara i to je prva zgrada gimnazije, 901. napravljena, ali fratri su odmah znali da ona tjezna. Znači, već tad oni razmišljaju da njima treba velika nova zgrada. Ali vodite računa, to počinje u doba iza Prvog svjetskog rata, kad je nezapamćena glad na ovim prostorima. Narod je znači gladan više nego sit. A Fradidak Buntić, koji je glavni idejni pokretač tog projekta i koji je spasio hercegovački puk odvedeći ih u Slavoniju, on ima viziju i ne dopušta da se od nje imalo odstupa. Znači, fratri su tipovi koji inače prave kompromis, ali kad je bilo pitanje njihova velika franjevačka klasična gimnazija, kompromisa nije bilo. Već 1912. Fradidak Buntić, koji je tad ravnatelj gimnazije, velike franjevačke klasične gimnazije, piše dopis franjevačkom provincijalatu u Mostar da oni žele gimnaziju sa 8 razreda s pravom javnosti, znači da ta gimnazija bude u rangu državnih gimnazija u novoj, velikoj i funkcionalnoj zgradi. I vidi čuda. Dakle, u sred najveće gladi i najvećeg siromaštva u Hercegovini, koja inače uskudjeva svem i svače, 1924. oni polažu temeljni kamen, znači prije 100 godina, i za 6 godina se useljavaju u ovu zgradu koja tu sad stoji, u ovu ljepoticu na koju smo svi mi ponosni, i kojom je ona nešto, dakle, nešto što se ne može mjeriti baš, možda crkva i škola, jel? Znači, treba voditi računa da koja je to razina siromaštva, a frati pitaju, traže novac na sve strane i od crkvenih vlasti i od svjetovnih vlasti, ali najviše uključen u sve to je hercegovački puk, odnosno najsiromašni hercegovački čovjek koji nema ništa, ali ipak daje, jer je svjestan šta znači školstvo. Znači, to je bilo prije 100 godina. Škola je potpuno uništena, fratri su pobijeni. Od 20 profesora Franjevačke klasične gimnazije, 15 je bilo doktora znanosti. Svi su pobijeni u poraću. Dakle, ne u doba rata, nego kad je rat završio. Škola je potpuno devastirana. I te okupatorske vlasti su planirale tu pretvoriti je u silos ili u bolnicu za duševne bolesnike. I onda ipak se našlo nekoliko ljudi koji su uspjeli nakon rata ishodi do dopuštenja iz Sarajeva da se tu otvori niža realna gimnazija, koja dakle nije nikav nasljednik velike franjevačke klasične gimnazije, jer tu razinu školstva je nemoguće više ikad doseći, ali oni pokreću, dakle, ponovo nastavni proces. I tu, dakle, djeluje najprije ta niža realna gimnazija, zatim će početi gimnazija Ivana Gorana Kovačića, koja će djelovati do početka 80. godina i 90. godina u toj zgradi nastavlja rad, počinje rad gimnazija Fra Dominika Mandića, koja je tu bila sve do požara u siječnju ove godine. Dakle, 30. godina je i naša škola djelovala. Mi smo sad prognanici i djelujemo u prostorijama druge osnovne škole na Pecari. Isto je tu neuvjetan prostor. Oni su nas primili lijepo i dali na svoj prostor, ali to su totalno loši uvjeti u kojima mi nismo navikli djelovati. Jer ova zgrada, dakle, napravljena prije 100 godina, je i sad funkcionalnija, to tvrdim, nego i jedna novo sagrađena zgrada u Hercegovini. Ona i sad ima ogromne velike prostorije, velike prozore, široke hodnike, dakle, sve što treba, sve što nije stučeno i ništa nije nestalo u onim krvavom plesu komunista na Širokom Brijegu, ona je sačuvala, dakle, funkciju i ljepotu. Pa Franjevačka klasična gimnazija na Širokom Brijegu, ja toga dugo nisam bila svjesna, ali ona je odgojila jedan takav kadar i takve učenike, da ste vi 70. godine kad bi se došli na Rebro, najveću bolnicu u Hrvatskoj, na svakom ćošku sretali bivšeg učenika koji nikad to nije krio. Oni su se svi s ponosom istitulali da su završili Franjevačku klasičnu gimnaziju na Širokom Brijegu. Spomenut ću samo nekoliko učenika, recimo bivši đakovačko-srijemski biskup Ćiril Kos je završio gimnaziju na Širokom Brijegu. Poznati i ugledni emigrantski književnik i diplomat Dušan Žanko Sinjanin završio je gimnaziju na Širokom Brijegu zato što je imala pravo javnosti, što znači da je bila državna škola, a ne privatna. Došao je tu maturirati. Gimnaziju na Širokom Brijegu završio je poznati hrvatski književnik Sevlad Slamnik, koji to nikad nije krio,
a zbog te činjenice je on bio gurnut nepravedno u drugu razinu pisaca. Da je to možda skrivao, bio bi poznat jednako kao i njegov brat Ivan Slavni. Već spomenuti Fradidak Buntić, ime koje uvijek stoji i mora stajati uz širokobriješke Franjevce. Naime, život u samostanu od 1848. kad su fratri uselili u samostan, odvijao je svojim tempom, prostor je bio skučen, malen pa se otvarale filijalni prostori u Mostaru i na Humcu i tamo je premješten novicijat ta prva godina, ali je Brijeg živio svojim životom. Prekretnica u životu Širokoga Brijega, pozitivna prekretnica, desila je se kad je za profesora latinskoga i grčkoga došao Fradidak Buntić, jedni kažu 1894. drugi 1895. Potpisuje se i jedne i druge godine, ali ne zna se sigurno kad je službeno postao profesor, mislim da je 1895. godine. On je razvio jedno široko polje djelovanja, na svim poljima on je radio. Bio je prije svega izvanredno obdaren čovjek, završio je visoke škole, govorio je savršeno latinski, to ću slobodno, kad bude slobodno vrijeme, ispričat ću vam jednu anegdotu o njegovu latinskom jeziku. I on je raširio polje rada jednostavno na sve strane. Široki Brijeg je postao drugačiji. Prvu stvar koju je uočio da je crkva suviše mala za župu koja je tu osnovana, definirane već granice, i 903. godine odlučuje se praviti novu crkvu. Ovu sadašnju crkvu on je vidio negdje u Beču i htio je napraviti takvu crkvu. Obilazio je Široki Brijeg blizu, ovdje jedno 500 metara od samostana, našao je majdan kamenolom, tu je odatle vadio kamen. Dakle, naša crkva na Brijegu je napravljena od našega kamena, autohtonog kamena. I tu je postavio male vodilice kao šine za vlak s vagonetima. I tamo bi vadio kamen, po tim šinama kamen je dovožen ovdje na ovaj plato ispred crkve. Tu su majstori obrađivali i počeli pripremati za crkvu. 1905. godine udaren je temelj ovoj novoj crkvi. Međutim, svako veliko djelo nailazi i na nekad manje, nekad veće, ali uglavnom nailazi na probleme. Tako je Fradidak naišao na probleme, velike probleme, jer u Hercegovini nitko nije znao ni klesat, ni zidat na taj način. Jer to su više manje kuće su bile osuhozidine, dakle stavljam kamen na kamen bez ikakve poveznice, bez maltera, bez cementa, bez ičega. Međutim, tu je trebalo praviti suvremenu crkvu. Onda on je otišao u Zadar i u Zadru je našao majstore, neke Talijane i Hrvate, i došao je na Široki Brijeg, otvorio klesarsku radionicu. I tu su iz okolnih sela mladići dolazili, vježbali se skupa s njima, počeli klesat. Kroz par godina oni su naučili te iste stvari, dakle, fabricirati kamen za buduću crkvu, treba je samo pogledati, to nije jednostavno ni danas ovako isklesati kamen, a oni su to sve radili, naravno sa najprimitivnijim sredstvima, a tada najkvalitetniji koji su bili, i 911. godine crkva je pokrivena i postala je župna i samostanska crkva. I njezina povijest je takva kakva i jest, evo, stoji do dana današnjega. Bila je ranjena, izranjavana, udarana, izudarana, pretvarana u štalu, ali se uvijek ona je ostala kao simbol Hercegovine ovdje na Širokom Brijegu. Osim crkve, Fradidak je veliku pozornost posvetio školstvu. Htio je da naša gimnazija na Širokom Brijegu bude ravna onim gimnazijama u Đakovu, u Zagrebu, u Breslavu, po Evropi.
i tu je zato je spremao i profesore, profesorski kadar, da ima kvalitet. Ako se nema kvalitetan profesorski kadar, možemo imati zgradu, ne znam kakvu, neće u njoj biti one intelektualne razine koja se traži za jednu takvu ustanovu kao što je Franjevačka klasična gimnazija. Međutim, da je to je vrijeme kad veliki previranja, prvi svjetski rat koji je sa sobom donio brojne nevolje, znamo kao i svaki rat, u Hercegovini na poseban način, jer mi smo bili u to vrijeme 1908. znamo da je Austrija anektirala Bosnu i Hercegovinu i mnoge naše mladiće i mlade ljude pozvala u vojsku prvi svjetski rat, tako da je Hercegovina ostala bez radne snage, nije imao tko obrađiva zemlju. A jedini način da se preživi u Hercegovini je obrada zemlje. Što je zemlja davala, to smo imali u Hercegovini i s tim se prehranjivali. I da je nastala jedna velika, velika kriza. S jedne strane, mnogi su mladi ljudi poginuli, došla bi svijet, naš obični govorio, crna karta, to jest osmrtnica da je neko poginuo. I točno ime i prezime, ime oca i datum i gdje je sahranjen. Ja kad sam studirao u Italiji, onda sam obilazio te krajeve, naišao sam na groblja austro-ugarskih vojnika i našao sam tamo brojna naša prezimena iz Hercegovine. Nekima sam čak i pronašao obitelj tu i kazao im da se nalazi tu i tu grob. Neki su išli, neki su čak i povadili, iako su tamo njihovi križovi povadili kosti, iako su tamo njihovi križovi ostali. Sljedeći problem koji je Fratidak na poseban način apsolvirao, to je nepismenost u Hercegovini. Rekao sam da je prva škola otvorena ovdje u našem samostanu Širokom Brijegu, ali vrlo mali je broj đaka koji su pohađali tu školu, što iz toga što su bili udaljeni od samostana i od crkve, a bilo rad toga što su bili siromašni. Nisu imali šta obući, morali su ići bosi, a to zimi, kad je kiša, kad je hladno, praktično je bilo nemoguće. I onda je Fratidak Bunić osmislio jedan način opismenjavanja Hercegovine. Naime, išao je po selima i našao bi pojedine mladiće koji su intelektualno nadišli svoju sredinu, da su vješti dobro, pa je njih podučavao čitanju, pisanju, matematici. Kad bi to poučili, kad bi to savladali, onda je njih postavljao kao seoske učitelje i oni su bili seoski učitelji. Svake godine bio je opći ispit za sve te đake iz naših sela, ovdje ispod hrasta, to bi učinili veliku pučku feštu, svečanost, dolazili njihovi roditelji, dolazila rodbina, dolazili da doznali, tu je bila banda koja je svirala, orkestar koji je svirao cijelo vrijeme, tu ispred izišli bi fratri, njih ispitivali i to je bio ko završeni ispit i mi smo to u šali zvali velika matura, jer tu se na veliko polagalo i veliki broj, tako da se računa da je Fratidak sa tim svojim seoskim školama, odnosno analfabetskim tečajima, opismenio 10.000 mladih ljudi u Hercegovini. Moj pokojni otac je bio jedan od tih njegovih učitelja, ima u jednoj njegovoj knjizi njegov potpis, gdje mu piše pismo i zahvaljujemo. Dakle, to su ti učitelji seoski koji su opismenjavali. I taj model prihvatili su mnogi župnici u Dalmaciji i u Bosni na taj način opismenjavali svoje župe. To je veliko, veliko djelo Fratidaka Bunića. Zatim, naučio je seljake raznim vještinama, navrćanju voćaka, obrađivanju zemlje, isušivanje. Njegova ideja da se napravi hidrocentrala ovdje na riječici Lištici, nije on to doživio. Ali na Brijegu sve što vidite, dragi gospodine, sve što vidite, to je Fratidakovo djelo. U glavi, nije on to sve fizički uradio, ali u glavi sve je to njegovo. On je to zamislio i kasnije, 1934. godine frati su izgradili hidrocentralu i s njom osvjetli
gimnaziju, crkvu, samostani i nekoliko okolnih kuća ovdje koji su bili blizu samostana. Ste male riječice, male vode. Kasnije su to preuzeli komunisti, naravno, i oni se s njom služili dok je trebala. Onda kad sad stoji zapuštena, o to će vam fra Miljenko govoriti kad bude govoriti o tom. On će govoriti nešto o tom podrobnije, jer zna sigurno više nego ja. I tako da je Široki Brijeg postao Fradedeakov Brijeg, nažalost on je umro u 51. godini života, umro je u Čitluku dok je gledao Čitluško polje kako naći načina da ga se meliorizira, to je da se isuši mošvarno, da bi ljudi mogli saditi, da bi razne kulture mogle uspijevati. Fradedeak je pravi donio lozu, prvi je donio voćke u Hercegovini, navrćao s njima, sa seljacima, naučio ih kako se to čini, tako da je Hercegovina prije Fradedeaka i Hercegovina posle Fradedeaka, to su dvije različite Hercegovine. U razdoblju prije, tijekom i nakon Drugog svjetskog rata težak je bio franjevački habit. Teške su bile sudbine fratara. Jugokomunistički režim dugo nije dozvoljavao govoriti o događajima na Brigu. Danas pak postoje ljudi poput fra Miljenka Stojića, koji već godinama od zaborava trga mnogo toga. Od samoga početka mogli bismo to tako reći. Samostan na Širokom Brigu je bio u nepovoljnim okolnostima. Znamo, nećemo o tome puno, da je započeo svoj život u ono tursko vrijeme, pa dok je bila Austro-Ugarska, onda je bilo puno, puno mirnije i zahvaljujući upravo Austro-Ugarskoj, tamo pred sami njezin pad 1918. ovdje je napravljena državna matura, odnosno naša gimnazija je dobila pravo javnosti. I uskoro je pala Austro-Ugarska i onda je došla prva Jugoslavija i odmah su počeli problemi za ovu našu gimnaziju, jer su je vrlo brzo optužili da ona odgaja u đake u jednome duhu koji uopće nije, kako su oni tada govorili, rodoljuban, jel? Iako je to bila Jugoslavija, pa su onda znali upadati žandari, znali su ovdje upadati u samostan, recimo njihov jedan upad iz 34. došli su negdje oko 4 sata izjutra, pa su onda tukli nogama i kundacima u vrata da se vrata otvore, nahrupili su unutra, tražili su oružje i od svog tog silnog oružja o kojem su oni govorili da će naći ovdje, našli su nekoliko muzejskih primjeraka pušaka, jer ovdje je bio i muzej. I našli su, ne znam, čini mi se jedna, dvije puške lovačke od ovih fratara koji su u to vrijeme bavili lovom. I još su našli nešto duhana kod onih koji su pušili. A ti su donijeli taj duhan od svojih kuća i pušili, znači, možemo to tako reći, svoj duhan, ali bilo je zabranjeno u ono vrijeme, jer pomoću duhana naš je narod držan ovdje u siromaštvu. Ako je narod siromašan, onda se nije mogao ni školovati, onda znači nije bilo, njihova djeca nisu mogla napredovati, tako da je to bilo jedno zaista teško vrijeme. No unatoč svim ovim problemima koje sam ja sada ovako ukratko samo iznio kao jednu kralježnicu da oni koji budu ovo slušali i gledali, da mogu kasnije pronaći ili negdje na internetu ili negdje u knjigama, da im je lakše shvatiti o čemu se tu zapravo radi. I ova gimnazija do Drugog svjetskog rata došla kao jedna od najelitnijih gimnazija u tadašnjoj Jugoslaviji, unatoč svemu ovome što sam sada govorio, jer i profesori kada su polagali ispite, išli su često u Beograd polagati te državne ispite i onda su ih tamo, baš sam evo neki dan čitao o tome,
onda su ih tamo mislili oboriti, smijali se šta će taj neki profesor sa Širokog Brijega, dobit će on sada kad dođe ovamo. I onda se na kraju pokazalo da su bili bolji od tih profesora koji su ispitivali, odnosno da su im morali dati odličan iz onoga predmeta iz kojeg su oni polagali taj državni ispit. Znači, došli su, ta gimnazija je došla s jednim profesorskim zborom koji je imao negdje 39. na 40. imao je 20 profesora bilo i od tih 20 profesora 15 njih je imalo doktorate u svojim strukama. To znači da je to, da je ona bila spremna, odnosno profesori su ti bili spremni za sve učilište, a nekmoli za jednu gimnaziju u ovome mjestu. I dolaskom Drugog svjetskog rata, naravno da se život ovdje zakomplicirao i da je bilo teško održavati školu. I negdje tamo 43. je jednostavno prekinuta škola, jer bila je i glad, pa su i profesori prije toga i tada išli po Slavoniji, išli su skupljati kukuruz, žito, sve one namirnice koje mogu pomoći u prehrani umjesto da uče djecu. I već 44. znači već je to sve bilo raspušteno, đaci su pomagali, odnosno polagali privatno kod profesora i dolaskom jeseni 44. ovdje su počeli oni teški problemi, jer bojišnica kroz čitavo vrijeme rata ovdje nije bilo. Bili su tu najprije Talijani, pa kad su Talijani otišli nisu se baš najbolje pokazali, jer znali su napraviti raciju, pa su uhitili 7-8 domaćih ljudi koji su imali to oružje za lov i onda su ih strijeljali dolje u Mostaru, između ostalih stvari što su ovdje činili. Ali eto, otišli su i posle njih su došla je Hrvatska vojska, ustaše, domobrani, odnosno dijelovi njihovi. I onda kada su se Njemci počeli povlačiti dolje iz Dalmacije, to je bilo znači 10. listopada 44. i onda jugokomunisti iz Dalmacije, odnosno s otoka, s Visa, idu prema ovamo, prema unutrašnjosti, pa su onda pregazili, to znamo, ali evo kratko samo da spomenemo, pregazili su recimo između ostali Dubrovnik, znamo što su napravili na Daksi, koga su sve tamo pobili. Naravno nisu samo ubijali svećenike, nego su ubijali i narod, pa su onda došli evo i ove naše krajeve, tako da su 30. na 31. ubili su fra Križana Galića dolje u Međugorje, on je molio Boga i onda smo jednostavno bacili bombu kroz prozor. I tako da se ovdje na Širokom Brijegu, ili bolje rečeno ispred Širokog Brijega, uspostavila bojišnica 1. studenoga 1944. Jugokomunisti su opsjedali ovaj Široki Brijeg, kako rekao smo, od 1. studenoga 44. i htjeli su naravno probiti obranu branitelja Širokog Brijega, ali im to jednostavno nije uspijevalo, nego se stalno, ili bolje rečeno od vremena do vremena, su se vodile borbe, pa su i branitelji Širokog Brijega pravili raznorazne izlete, možemo to tako reći, gdje bi osvojili ili potjerali jugokomuniste malo dalje od Širokog Brijega, ali ni jedna ni druga strana nije imala snage da napravi nešto ozbiljnije. Fratri nikada nisu naravno sudjelovali u tim borbama i ono što treba ovdje istaknuti jest da fratri nikada nisu dopustili bilo kojoj vojsci, znači ili njemačkoj ili ustaškoj ili odnosno hrvatskoj, bolje rečeno, jer bila je sastavljena od raznih rodova, elemenata hrvatskih vojnika, nikada im nisu dopustili da oružjem uđu u samostan,
da samo uđu, a kamoli da ostanu s oružjem u samostanu. Isto tako nisu im dopustili da se popnu ovdje na zvonik, pa da sa zvonika pokušaju nešto učiniti. Jedan put su htjeli, odnosno bili se već popeli, onda je netko javio fratrima u samostan da su oni gore popeli, onda su nekoliko fratara je odmah skočilo, otišlo gore i jednostavno stjeralo sa zvonika. Isto tako ni u drugim zgradama koje su pripadale samostanu nije bilo vojnika, recimo jedino u gimnaziji su bili ranjenici, ali to je bolnica, prema tome to ne možemo računati kao neki vojni cilj, odnosno gdje se nastanila vojska. I dolje u konviktu isto tako nije bilo vojske, tako da fratri što se toga tiče nisu bili, znači nisu nikakvu krivnju bilo kojoj strani nanijeli. Bolje rečeno, više su bili krivi Njemcima i ovima drugima koji su Široki Brijeg branili, negoli što su bili krivi na taj način jugokomunistima. No, uzalud je to sve bilo i fratri su u to vrijeme, kada su im govorili da su čuli, bilo je raznih čak i naših fratara i drugi koji su dolazili ovdje, koji su govorili, čuli smo, ja sam čuo ili prenosim vam poruku od toga i toga, da se sklonite sa Širokog Brijega, jer evo partizani su došli već do, gore do ovoga Posuškog Graca, pa onda došli su do Kočerina, pa su rekli to i to. Međutim, fratri su uvijek govorili, mi ništa nismo krivi, nikome ništa nismo napravili, zašto bismo mi bježali, mi smo nevini, tako da su svi zaista ostali na svome mjestu. Ima isto tako dosta svjedočenja, posebno recimo za ove fratre koji su rođeni ovdje u okolici, i njima su čak i sami fratri govorili ovdje u samostanu, evo približava se bojišnica, pa bolje bi bilo, evo kao što su i bogoslovi otišli, bolje bi bilo, ajde i vi se sklonite kod svojih tu, pa kad ovo prođe, vratite se nazad. Međutim, oni to nisu htjeli, nego su otišli dan, baš recimo imamo svjedočenja, 5. veljače su oni otišli do svojih kući i to je bio kao neki pozdrav. Očito su i oni sami znali u svojoj glavi da bi moglo biti svašta, pa su htjeli vidjeti svoje kuće, onda su im oni govorili, ostanite, evo, bojišnica je već tu, jer došla je već bojišnica, znači ovdje do Buhova, pred sami Široki Brijeg, međutim, oni nisu nikamo, odnosno rekli su svojima, mi idemo na Široki Brijeg, pa kako bude drugim fratrima, tako će biti i nama. I možda bi bilo dobro još spomenuti onu operaciju Bura. Ona je bila 17. siječnja 1945. godine, kada su branitelji Širokog Brijega napravili tu jednu operaciju da bi odbacili partizane što dalje od Širokog Brijega, ali nisu oni tada imali dovoljno snage da zadrže te položaje, nego se dogodilo sljedeće, da je to poljuljalo povjerenje ovih saveznika u Josipa Broza Tita, jer ako ne možeš osvojiti jedan Široki Brijeg, ako si doživio jedan takav poraz na jednom takvom mjestu, kako ti možeš nama obećavati da ćeš ti kasnije preuzet vlast i da možeš nam pomoći da se riješimo tih Njemaca. I onda je on ovdje na Široki Brijeg bacio sve svoje snage, to je bio 8. dalmatinski korpus. Računaju da je imao oko 35.000 vojnika, a branitelja je bilo negdje oko 7.000. Tako da je jasno da se to nije moglo braniti. A Široki Brijeg je došao u žižu zanimanja, ili bolje rečeno došao je na bojišnicu zbog toga što je on bio jedna od točaka kojima se branilo povlačenje Njemaca još dolje iz Grčke prema Njemačkoj, i druga je točka bila Nevesinje. Ali nećemo sada u to,
u to previše ići, nego samo tek toliko da objasnimo što se događalo. I onda 6. veljače počinju one zaista prave borbe za Široki Brijeg. Ali opet bi se vratio mrvicu nazad do 27. siječnja 45. Komunisti su govorili da oni ne žele, da oni ne ubijaju svećenike, da oni žele surađivati s narodom, i kad su ubili dolje fra Križana Galića u Međugorju, onda su se kao ispričavali da je njima žao, da je to nesretni slučaj, pa su ga i oni pokopali, istina, plit koji nedostojno, ali eto, pokopali su ga. I sad je pitanje zašto se oni tako ponašali. Ponašali se zbog sljedećega, i to se nalazi u njihovoj literaturi, se i dan danas može naći, jer zanimljivo je čitati tu njihovu literaturu, gdje se oni, znači, poslije rata hvale što su oni sve činili i gdje su što činili. I onda oni tu kažu da su se bojali, da neće moći osvojiti tako lagano Hercegovinu, jer taj narod im nije naklonjen, pa će onda biti dobri prema njima dok ne osvoje Hercegovinu, a onda poslije zna se što će biti. I zbog toga se, kažem, ispričavali pod navodnicima, ali kad je se dogodilo to što se dogodilo, onda su počeli sa zločinima. I ovdje ovaj zločin na Širokom Brijegu, on je već prije bio navješen, ili bolje rečeno, već se prije znalo da će oni biti pobijeni. Razni su, ono što sam spominjao, govorili da će fratri na Širokom Brijegu biti ubijeni. Međutim, ponavljam, fratri tome nisu pridavali toliku važnost, jer kažu, ništa nismo napravili, zašto bi netko nas ubio. No danas, naravno, to nismo uspjeli pronaći, ne vjerujem da ćemo uopće pronaći, ali bila su navodno dva skupa ili dvije sjednice, kako god hoćemo reći, na kojima je odlučena sudbina ovdje fratara na Širokom Brijegu. Jedna je od tih bila u Trebinju 44. u jesen 44. a druga je bila na Crvenom Vrhu, na Biokovu, negdje u siječnju 45. gdje je odlučeno da se fratri pobiju. Ali kasnije smo našli u jednoj knjizi Tito Churchill tajno, ta se knjiga zove 52. mislim da je izišla u Beogradu, i tamo se nalazi jedan dopis Fitzroya McLeana. On je bio, znači, bio je pri vrhovnom, engleski izaslanik pri vrhovnom štabu Titovu, i on tu 8. veljače šalje jednu tajnu depešu Foreign Office u London, gdje onda govori kako je prije nekog vremena, znači to nije davno prije veljače bilo, razgovarao s drugom Titom, i onda mu je on rekao da će Franjevce u Bosni i Hercegovini zbog njihova djelovanja žestoko kazniti. I taj Fitzroy McLean dodaje na to, a i ja sam se u to uvjerio, znači ti fratri, eto, i po njemu, nisu bili dobri, ali oni koji povjesničari i drugi koji se bave takvim stvarima, onda iz toga iščitavaju da je, znači, i engleska vlada dala zeleno svjetlo da se dogodi to što se dogodilo. I 6. veljače, i još, ajde, još i ovo da spomenem, prije koju godinu, dvije, tri, tako nešto, poznati redatelj Jakov Sedlar, on je u Jeruzalemu, u jednom posebnom arhivu gdje se ne može ući, židovski arhiv naravno, on je radio nešto za židove, snimao neki dokumentarac, pa smo onda dopustili da uđe tamo i da traži ono što mu treba za taj dokumentarac. Onda kada je to završio, onda je pitao, a ima li tu išta o Hrvatima? Onda su mu rekli, pa evo, ima ovdje jedna kutija, tamo ima nešto pa možeš pogledati. Onda je on gledao u tu kutiju i pronašao je tamo prijepis razgovora Tita i Stepinca,
gdje Tito kaže da je on osobno zapovjedio da se ubiju fratri na Širokom brijegu. I naravno, Jakov je pitao mogu li ja ovo fotokopirati, onda su mu rekli može, ali treba platiti. Koliko? Reći ćemo ti sutra. I onda su mu sutra rekli, on mi je kazao iznos toga novca, neću vam sada reći, ali to je novac toliki da boli glava. Ja. I onda je on nije znao što će, pa je pitao, pa mogu li ja to prepisati? Onda su mu rekli, prepisati možeš. Jer fotokopija bi već bila kao dokaz, a prepisano to više se ne računa kao dokaz. I na temelju toga kasnije njegov sin je napravio onaj poznati film Razgovor, koji je i po Hrvatskoj i po Bosni i Hercegovini bio prikazio. Evo, to je to. Htio sam vam samo reći kakve su bile te odluke, odnosno gdje su bile donešene odluke da se napravi na Širokom brijegu to što se napravi. I 6. veljače su počele borbe, počelo je granatiranje, samostan, granatirana je gimnazija, zapravo ponovo je zapaljena jer i prije su bombe padale po gimnaziji, saveznički zrakoplovi su tukli po njoj, tako da je izgorjela ta gimnazija, imala je negdje oko 70.000 knjiga, a ima zapisa da čak do 100.000 knjiga. No, i ono što je drugo važno je da su izgorjeli svi ovi kabineti, bilo je negdje 15 kabineta, dobro opremljeni, izvrsno opremljeni, sve je to izgorjelo. I onda su gađali isto tako i ovu našu crkvu i pogodili su je 304 puta, kako su fratri kasnije izbrojili. Sada se na njoj ništa ne vidi da je pogađana, ali kažem, fratri su to izbrojili, pa granatiranje je onda dovelo do toga da su i napadi, da su 7. veljače uspjeli probiti ovdje crtu koja je ovdje bila dolje ispod ovog našeg samostana, ispod ove naše livade koja se zove Bakamuša. Dolje je bilo nekoliko bunkera i to je negdje bilo oko 10 sati izjutra. Jer nije bilo tada toliko tih satova da su ljudi mogli pratiti točno vrijeme, nego ponetko imao sat. A ubojstva su počela tek negdje oko 16 sati popodne. Znači ništa, evo, rekao sam malo prije kad su donešene odluke da se fratri pobiju, ali samo ovo govori da se ništa slučajno nije dogodilo, jer da su se fratri borili kao što su kasnije oni pisali da bi se opravdali, onda bi ih pobili u žaru borbe ili bi ih pobili odmah čim su ih zatekli žive u samostanu, ali evo kažem, to se nije dogodilo, nego se dogodilo da nakon nekoliko dana, ima nekih zapisa da je tu dolazilo nekako izaslanstvo njihovo i izaslanstvo valjda ovih saveznika, da vide što se to točno dogodilo na Širokom brijegu, jer je to odjeknulo u tadašnjoj javnosti. Nisu se oni toliko nadali da će to odjeknuti, ali se dogodilo. I imamo jedno svjedočanstvo Isusovaca iz Travnika, u kojem oni kažu da su bili izvedeni ispred njihove gimnazije i poredani i trebalo ih je streljati. Međutim, prije samog strijeljanja, koje hvala Bogu nije napravljeno, prije samog strijeljanja oficir im je rekao zahvalite širokobriješkim fratrima da nećete danas biti strijeljani. Znači, bojali su se i toga odjeka, tako da su, evo, hvala Bogu, oni uspjeli sačuvati glavu. Vraćamo se ponovo ovdje na Široki brijeg. Znači, u 10 sati su oni probili obranu ovu, i onda su sve fratre, sve đake i sve civile zatvorili u jednu prostoriju koja se zove zbornica. Znači, to je prostorija gdje fratri ono tijekom dana se skupljaju ili kada, gdje čitaju novine, gdje se odmaraju. Znači, jedna zajednička za sve njih prostorija, pa je zato bila i ponajveća u samom samostanu, izuzev naravno blagovonice.
i nakon evo, u 16 sati znači počinje ubijanje. Fratri su zatvoreni unutra, stražar je na vratima, pomalo su bili ispitivani, rugali su im se, prijetili im, ali nije bilo ničega drugoga. I onda u 16 sati je počelo izvođenje, ušao je stražar i koga je prvoga vidio, jednostavno je rekao, sada ti druže. Fratar je izišao vani, ne zna što će se s njim dogoditi. I onda imam jedno svjedočenje od jednog Srbina dolje iz Vrlike, koji je sudjelovao u osvajanju Širokog Brijega, gdje je on jednoj sestri, časnoj sestri u Njemačkoj to ispričao, ona je to kasnije pričala, kaže, on je došao i htio, veli, ja ću se ispovjediti. Pa ne možeš se ti ispovjediti kod mene, moraš pronaći svoga. Ne, ja moram reći što sam ja radio na Širokom Brijegu, jer je znao da je ona iz ovih krajeva, i onda je on to ispričao, a znači fratar bi upao u skupinu tih vojnika, onda bi ga oni gurali, udarali, jel, što već ide u takvim okolnostima, onda su ga dovodili tu na samo ratno sklonište, najprije na gornji ulaz, i onda su ga upucali metkom u zatiljak i gurnuli dolje u sklonište. Međutim, gornji ulaz u to ratno sklonište, što je bio mali, bio je uzak i bila je strmina. I onda ubili su još jednoga i onda se najvjerojatnije, to sad rekonstruiramo samo, najvjerojatnije ta dvojica su zaglavila taj ulaz, tako da oni više nisu mogli ubacivati unutra nikoga. Onda je netko vjerojatno viknuo, ma daj ih, dovedi ih ovamo. Pa su ostale su pobijali dolje na donjem ulazu, znači njih još desetorice. Znači sveukupno je ubijeno 12 fratara. I kada su ih pobili, onda su ih jednostavno zbacili na hrpu, polili benzinom i zapalili. Malo bi se još vratio da vam jednu ovako zanimljivost ispričam. U 10 sati ono smo rekli da su osvojili ovaj samostan i jedna skupina fratara, skupina đaka i skupina civila bila u ratno sklonište. I onda su oni njima bacali dolje bombe, ovi su vikali nemojte bacati bombe, nemamo oružje, nemamo ništa. I na kraju su izišli pa su ih poredali sve ispred ratnog skloništa. I onda je bila jedna žena pred porođajem u 8. mjesecu trudnoće i jedan partizan je mislio ubiti, nešto mu došlo, i drugi je onda spasio da je ovaj ne ubije, vjerojatno je rekao, sad možemo samo zamisliti, šta, nije ti žena ništa kriva, jel? I ne poznaš i bilo što. I to je znači bilo 7. veljače, a taj dječak se rodio 16. ožujka te iste godine, jel? Ovdje u blizini. Znate tko je to bio? Tako kažu, odnosno ovo su mi ispričali neki drugi. To je bio Gojko Šušak, naš pobjedonosni ministar obrane države Hrvatske. Evo, što je život? Htio sam ovdje samo malo naglasiti što je život, što su događaji i što jedan potez može značiti ne samo za jednog čovjeka, nego za čitav narod. I sad se vratimo ponovo svemu ovome. Znači, 12 je njih ovdje ubijeno. Sveukupno iz ovog samostana je ubijeno 30 fratara. Četvorica su ubijena na području ovoga samostana, tako da je ovaj samostan dao znači 34 žrtve. Isto tako ovdje iz naše mlinice i hidrocentrale koja je dolje koje su bili na rijeci Lištici, dolje je bilo zatvoreno, odnosno sklonilo se 9 fratara i one su već uveče saznali jer partizani su išli i dolje, povukli se već bili branitelji Širokog Brijega. Saznali su da se ovdje vode borbe,
do sada nisam naišao da su, na to da su znali što se točno tu dogodilo, nego su im partizani rekli neka vas tu još preko noći ujutro iziđite da se borbe smire. I onda su oni izišli ujutro pa su ih poredali gore ispred onoga zida, ispred gimnazije. I onda su ih nakon jednog vremena potrpali u kamione i odvezli su ih, tako se kaže, prema Dalmaciji. E, što bi to značilo? To znači da ona skupina koja je bila određena za ubijanje, koja je fratara, koja je imala znači, to dopuštenje, ona je najvjerojatnije otišla prema Mostaru, tako da pod navodnicima njih jednostavno nije imao tko ubiti. I onda su ubijeni na raznim mjestima, dolje u Dalmaciji. Prvoga smo pronašli fra Melchiora Prlića, on je pronađen s drugima je pronađen u Zagvozdu, ubijen. Zatim imamo trojicu koju smo prije godinu, dvije, tako nešto, pronašli smo ili bolje rečeno saznali smo, utvrdili smo da su ubijeni, zakopani u onoj jami Golubinka, to je tamo kraj Drniša, selo Mratovo, zaselak Radasi. Tako da, evo, u crkvi smo dosta pokopali njih 24. Zaboravio sam reći, prije 7. veljače, ovdje na području Širokog Brijega ubijeni su ovi gore iz Župe Mostarski Gradac, njih je 6 gore bilo. Bio je fra Zvonko Grubišić koji je bio gore kapelan i onda su petorica došla odavde jer borbe se tu vodile, pa vele gore je ipak će biti mirnije, gore ćemo se skloniti. No naišla je brigada onoga Brune Vuletića, poznatog bio kasnije i još je nažalost počasni alkarski vojvoda u Sinju, još ga nisu odatle izbacili. Pobili su ovu šestoricu naše braće i sada ajde da skratim svu ovu priču i kasnije ajde možemo još spomenuti ovdje izbično 13. veljače bila je nedjelja, bila je misa, govorili su misu, naišli su, prekinuli misu, njih trojicu su odveli. Pa su ih pobili, ne znamo točno gdje, ali znamo da su dvojicu ubili negdje gore na području Grabove Drage. Vodili su ih onim putem, morali su nositi streljivo i onda u jednom trenutku su ih pobili. I godine 1971. kad je bilo ono Hrvatsko proljeće, kad se malo slobode jednostavno osjetilo, onda smo ih ovdje, ove gore iz Mostarskog Gradca i ovih njih 12 ovdje iz ratnog skloništa pokopali u crkvi, hvala Bogu još su tu u crkvi, znači njih 18. Međutim, završilo Hrvatsko proljeće, završilo sve to, više se nisu smjeli ni spominjati, a kamoli da bi se nešto smjelo raditi, jer ovo naše ratno sklonište, odmah su ga zatrpali, budući da je narod odavde, kada je čuo i kada je vidio din iz ratnog skloništa, čuo da su oni pobijeni, onda su došli, posebno žene, jer muškarci su ili se sakrili ili su bili negdje na bojištu. I onda su oni žene potrpali pa su ih u kamion, pa su ih odveli dolje u samo središte grada i pustili i zaprijetili im da više tu ne dolaze. Međutim, narod je uvijek tu dolazio, ali evo, kažem, oni su priječili da se ta istina širi ili da se o svemu tome govori, tako da je da tek dolaskom Domovinskog rata počeli smo tražiti što se s njima dogodilo, tražiti njihove posmrtne ostatke, tako da danas ovdje u crkvi imamo posmrtne ostatke njih 24. Znači ovih 12 odavde, 6 iz Mostarskog Gradca, trojica iz Zagvozda, dvojica iz Ljubuškog, jedan iz Vrgorca. Znamo mjesta gdje su pokopani njih još desetorica, to je 34. I ona što sam spomenuo, tamo da su u ovoj jami Golubinka u selu Mratovo, to je 37. Znači još ne znamo za posmrtne ostatke njih 29. I mislim da ćemo to teško naći. Tražimo jednu jamu po Biokovu,
molimo Boga da je nađemo, imamo svjedočenja, ali ja mu jednostavno sad za sad još ne možemo naći, pa možda se tu još koji nađe, a ovo ostalo, nažalost, bit će vrlo, vrlo teško pronaći. Danas 80-godišnji Fradane Karačić dobro se sjeća posljeratnog perioda i svjedoči o životu u samostanu nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, poslije rata, 1945. Široki Brijeg se vratio na 1845. Dakle, nije ostalo ništa. Gimnazija spaljena, samostan devastiran. I ono što je ostalo, uselili su svoje obitelji u samostan. Samo par prostorija je ostalo fratrima na raspolaganju. Crkva je pogođena sa 405 granata ovdje na Širokom Brijegu. Sve je uništeno, ali nisu uspjeli srušiti. Da su imali današnje sredstva, bilo bi, što kažu Talijani, razotera, sravnjena sa zemljom. Oni su uvodili konje, pretvorili je u štalu. Dakle, nije ostalo ništa. Tek nakon dva mjeseca došao je prvi fratar u samostan i to slučajno je bio kod svoje rodbine, pa je ostao živ i našao jednu hrpu mačaka koje se mjauču gladne po samostanu, ništa drugo. I malo pomalo počeo se samostan renovirati, počeo u njemu živjeti život. Pojedini frati koji su imali hrabrosti da dođu tu, da djeluju tu. Život tada od 45. pa sve do 70. godina, to je bilo jednostavno strašno za fratra i za obični svijet je to bilo strašno. To je bilo vrijeme neimaštine, gladi, otimačine svake vrste, progona svake vrste. Jedna trećina fratara naši je pobijena, jedna trećina otišla u inozemstvo, u Italiju, u Sjedinjene Američke Države, jedna trećina ostali su ovdje, to su bile uglavnom stariji i nemoćni, jedva koji da je bio mlad, pun života, i oni su svi bili u zatvoru. Dovoljno je samo bilo nešto reći što se nije svidilo nekom mjesnom poglavaru ili nekom mjesnom sekretaru, partijskom sekretaru, da se osudi na 5, 7, 9, 20 godina robije, već kako je koji sudac, kako mu se prohtjelo. Nije za to trebalo dokaze, apsolutno nije trebalo dokaze. Već jednostavno dovoljno da netko kaže, recimo nije se moglo krstiti bez potvrde iz mjesnog odbora, pa dođe čovjek, dijete umire, krsti, pa ga prijavi, pa ode fratar u zatvor 5 godina. I tako su uzimali sve što su god našli da je vrijedno, oni su opljačkali, tako da smo mi živjeli praktično jedno vrijeme, čak bila zabrana da bilo tko što daje fratrima, donese. Na Humcu znam sigurno da bi žene po noći od 3 sata, 4 sata u rubac zavima kruha i špeka i sira i bac preko zida frate, tako da fratri ne umru od gladi. U Duvnu isto tako, pričao mi je pokojni Fraklemo, doko starac ovdje, senator u samostanu je živio, 95 godina, on je bio hrabar, on se nije bojao. I došlo on jednostavno robiti. I onda je on govorio, nemojte vi meni kaljati narodnu vlast, to vi branite, ne narodna vlast. Vi napadate narodnu vlast, prijavit ću vas, onda su oni ostali bez teksta. Će prijaviti tamo sekretaru komiteta, pa će oni sami nastradati, jer oni nikada dali reći da im postoji bilo kakva represija, sve je u redu, sloboda vjeroispovijesti. Sloboda vjeroispovijesti, samo nailaze pojedinci koji kvare taj odnos i njih treba se izolirati, treba ih staviti u zatvor. Pa sad koliko u zatvoru? 10 ili 12 godina, ili 15 godina, ili 20 godina, ali frati su to stoički podnosili. Ali jedna činjenica zanimljiva koja može zainteresirati vaše gledatelje i slušatelje, a ta je da poslije toga perioda, kad je bio strašan, jednostavno strašan period, ja sam tada bio dijete, da je veliki broj mladića iz svih krajeva Hercegovine jednostavno javljalo se biti fratar. Na stotine je
mi nismo mogli primiti jer ostali smo bez svojih uzgojnih zavoda i ukinuta gimnazija, ukinut novcijat, ukinuta bogoslovija. Onda smo tražili, počevši od Pazina u Istri, do Bola na Braču, Dubrovnika, Visokog, Zadra, Sinja, svugdje su svoje đake slali, tako da se nastavi, da ne izumremo. Jer izumrijet fratar u Hercegovini značilo izumire Hercegovina, nema Hercegovine, bez fratara ne bi bilo ni Hercegovine. I to je za mene kao svećenika, kao vjernika, je čudo Božije providnosti da je on, među kojima sam i ja sam tu rođen, ovdje, kod Širokoga Brijega. Moji se roditelji vjenčali u ovoj crkvi. Moja prva braća i sestre krštene su u ovoj crkvi. Kasnije smo postali samostalna župa, ali tek dosta kasnije. I meni, ja sam jednostavno rekao svojim roditeljima, ja želim u fratre. Ne, niko nije rekao, pa još su komunisti na vlati, oni su pobili fratre tu pred našim očima. Svi su oni poznavali te naše fratre i profesori koji su bili na Širokom Brijegu, svi su bili ugledni. Imena, ne samo fratare, već ime, veliko ime, svaki od njih značio je nešto, počevši od naših profesora matematike, zemljopisa, povijesti. Dakle, nisu samo bili obični fratre, služe tu, već su bili i veliki za to vrijeme i za srednju školu znanstvenici, jer od njih 20 bilo je 16-17 doktora znanosti. Eto, jedno malo mjesto kao Široki Brijeg moglo sebi priuštiti, ali roditelji nisu, da pače, svi su bili radosni da njihova djeca se javljaju i žele postati fratri, i budući da mi nismo mogli primati, onda su sve ostale kongregacije i redovi, i kapucini, i kontualci, i isusovci, i svetovni svećenici, regrutirali su svoje kandidate iz Hercegovine. Tako da svugdje Hercegovaca ima upravo istih generacija, posleratni naših generacija. Malo pomalo, kaj se počelo oslobađati? Počelo oslobađati kad su naši, a nažalost naši ljudi, najviše iz Duvna, pa onda i svi ostali, otišli na rad na zapad. Onda su malo i popustili, malo je počeli su davati i putovnice, moglo se dobiti, inače desetljećima nitko ni od fratara nije mogao dobiti putovnicu. Moja generacija je prva generacija koja je, kao generacija, dobili smo svi putovnice, to je bilo 1968. da smo mogli otići van i studirati. Ali govori i o životu samostana danas. Dakle, period od Domovinskog rata do današnjega svakako je period koji je nas sve iznenadio. Jer nitko nije očekivao da će rat. Jesmo predviđali, neke naznake su bile, ali da će u takvom obliku, tako brutalno se pojaviti i dugo trajati, nismo mogli ni zamisliti. I svi smo bili više manje nepripravni. Ali fratri su, oni imaju kao mačka 9 života, oni su uvijek snašli u tome. I snašli se, znate zašto? Što su bili daleko od službene politike. Iako im se to mnogo puta imputiralo da se slažu s ovom vlasti, s onom vlasti, ali zapravo oni su uvijek željeli biti samostalni. Mi smo kao red, franjevački red, mi smo izuzeti red, mi nismo podloženi biskupu. Jesmo, ukoliko smo župnici, ukoliko smo na župama, tako željeli smo uvijek svoju samostalnost. A iz te samostalnosti proizlazilo je to da budemo vjerni svome narodu, da njemu služimo. On je onaj koji zavrijeđuje. Jer sve što je poteklo u Hercegovini, vrijedno, veliko, poteklo je iz ovoga naroda. A mi smo stizali odavde do Amerike, do Afrike, do cijele Europe. Sve isti mali 200.000 katolika u zapadnoj Hercegovini. Snaga je taj narod. I on ti crpe, on daje snagu. Ja sam bio u Mostaru cijeli rat, od 1991. do 2000. godine. Crkva nam je izgorila, sve nam je izgorilo. Ali mi nijednoga jedinoga dana, iako smo svjesni bili, ja moram iskreno priznati da prvi mjeseci mene je panični strah hvatao.
I kad se ustavenem i kad počnem lijegati i kad idem na teren. I onda se to jednostavno prošlo. Jedna faza je to bilo, onda je jednostavno prošlo. Pomiriš se s tim, tu sam, ako me pogodi, pogodilo me, gotovo, završilo je. Ako me ne pogodi, idem raditi, idem svom narodu u susret. Tako da smo mi nalazili načina da jednostavno budemo ti s tim narodom, da budemo potpora, da mu bude podrška. I znate kad mi je bilo najteže? Najteže mi je bilo kad su iselili Konjičani. Ja sam 2 godine bio u Konjicu. To su možda najdvije najljepše godine moga svećeničkog života. I sad jedan put dolaze Konjičani. Oni očekuju od Fradane da im Fradane pomogne, a Fradane nemoćan. Ništa ih ne možeš pomoći. Ni naći, ni smještani. I jedva tu smo puno učinili što se tiče prehrane, hrane. Nitko nije bio u Mostaru gladan cijelo to vrijeme, a to je zahvaljujući nas par koji smo pribavljali, priskrbljivali ta sredstva na razne načine, budući da sa dobro govorio talijanskima, sam prijatelj iz Italije, dolazili šleperi namirnica, tako da u tomu nije. Ali je čovjek ostao bez svega, on je iščašen, da kažem tako, iskorijenjen iz svoga mjesta i ti njemu nisi mogao dati utjehu, ti si mogao razgovarati s njim, ne znam koliko nisam mogao dati utjehu. Ali smo nekako pregrmili to sve skupa, došlo je novo doba gdje je zapravo jedna velika sloboda, mi možemo govoriti u današnjem vremenu, ali to je ogromna razlika, ti si mlad momak, kakva je to razlika, danas smo mi slobodni ljudi, danas možeš izražavati svoje mišljenje kako god hoćeš, pa i ona nakaradna, nažalost, mišljenja ljudi izražavaju i na taj način stvaraju pomutnju kod običnog čovjeka koji razmišlja svojim zdravim razumom i želi živjeti i sretan i zadovoljan. Uvuklo se jedno veliko nezadovoljstvo, nezadovoljno svim. A ja pamtim 70 godina, jer mi je sad 80, a rano sam počeo pamtiti. Nikad se bolje nije živjelo u Hercegovini nego sad. Imamo svi lijepe kuće, imamo svi auta, imamo svi dobru hranu, imamo svi dobru odjeću. Ja se sjećam kad smo ovdje bili tamo negdje 60. godina, išao sam ja u ovu školu tu, svi smo bili golužravi, tam po pola nas bosi, u kratkim hlačama, u sred zime. Jadno je to bilo i teško. Danas imamo sve, ali ljudi su nezadovoljni. Drugi je način života, drugi sasvim drugi mentalitet koji mi stariji imamo pomalo, pogotovo u ovom redu u kojem se ja nalazim, u kojem se mi nalazimo, mi stariji ne možemo shvatiti, jednostavno ne možemo za sav nekav intelektualni i duhovni napor da shvatimo to kako živjeti, ne možemo jednostavno to shvatiti, pa je taj nekav jaz između sadašnjih stremljenja i onoga što smo mi živjeli predubok da bi se moglo tako jednostavno premostiti, ali kažem, mi smo frat opet sa 9 života, uvijek se nekako snađemo, uvijek ostajemo, ali ta ideja vodilja, dragi moj gospodine, ta ideja vodilja, budi za svoj narod. Ako si za svoj narod, ne moraš pogriješiti. On jest onakav kakav jest. I teško ga se mijenja. Ali nigdje plemenitijega naroda nema ko ovdje u Hercegovini. Samostan na Brigu danas je jedan od 5 samostana u Hercegovini, u zone u Konjicu, Mostaru, na Humcu i u Tomislavgradu. I potvrđuje onu Fradaninu kako fratri zaista imaju 9 života. Bez obzira na sve nedaće, samostani ponosno i uspravno stoje i pričaju 180 godina dugu povijest fratara u Hercegovini i života u Hercegovini. Nemoguće je odvojiti fratre od Hercegovine i Hercegovinu od fratara. Generacijama je to već dobro isprepleten lanac koji je mnogo puta mogao puknuti, no nije. I neće tako lako.